Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želi. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Bako, čitaj nam priču o oblutku. Čitaj. Da vidimo. To se dogodilo kad je oblutak imao tek 3 godine. Zove se Oblutkova ljetna noć. Kad će doći? Mislim da će doći svaki tren. Uđi, Pako! O, ne mogu proći. Uf, Pako! Prevelika si! Baka je bila Oblutkova i Ružičina najdraža dadilja na cijelome svijetu. Zdravo, djeco. Što to imaš, Ružice? Nakon što su mama i tata otišli, baka se igrala s Oblutkom i Ružicom. La, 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 la. Zatim je došlo vrijeme za spavanje. Dok je baka čitala Ružici priču i uspavljivala je, Oblutak se umivao i prao zube. Zatim je otišao u krevet i čekao baku da njemu dođe pročitati priču. Bako! Bio je jednom jedan veseli dječak. Dok je baka čitala priču, Oblutak je bivao sve pospaniji. Laku noć. Au! Gilberte, bježi! Oblutak se opet sasvim razbudio i nikako nije mogao ponovno zaspati. Pokušao je namjestiti jastuk. No, to nije pomoglo. Bilo je ljeto i još se nije smračilo. Kako bi Oblutak mogao zaspati kad je u sobi toliko svjetla? Uf! Spavanje na obrnutoj strani nije pomoglo. Oblutak zaista nije mogao spavati i već je bio prilično mrzovoljan. Hej, spavaš na krivoj strani. Glava ti ondje gdje bi trebala biti stopala. Bako, ne mogu spavati. Pa nisam iznenađena. Ovdje ima previše svjetla. A vidi mi zašto. Nemaš zastora. Gdje su? O da, sjećam se. Tvoja mama odnijela ih na čišćenje. Imam ideju. Oblutka je veoma zanimala bakina ideja. Eto, dragi, noćno nebo. Sad ćeš moći spavati. Hvala, bako. Ali ako je noćno nebo, mislim da nešto nedostaje. Zar ne? Jesi li spreman? Divno! Oblutkovo noćno nebo bilo je tako lijepo i bajkovito da je vrlo brzo zaspao. Jeste li za priču, djeco? Da! Ova se priča zove Oblutak se boji pasa. Sagradit ću najveći dvorac na svijetu. Gotovo! Oblutak se prestrašio. Pas mu je zvučao ljutito. Mama! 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 Što se dogodilo, Oblutak? Bojim se onog psa! Sljedećeg dana Oblutak je jedva čekao da ide k baki dok je mama u kupnji. Ali Oblutak i njegova mama nisu znali da baka toga dana čuva susjedova psića. Došao mi je ljubki prijatelj. Hoćeš ga upoznati? Da, hoću! A-a-a!
Oblutak, nemoj se bojati. To je moj mali prijatelj. Mislim da bi te volio upoznati. Ne! Ali ljubavi, to je samo psić. Zašto ga ne želiš vidjeti? Obećavam da ti neće ništa. Pa, dobro. Vidiš ljubavi, to je samo psić. I veoma je društven. Da, da, bako. Dobro, ako se bojiš, zatvorit ćemo vrata da ne može izići. U redu? Dobro. Oblutak je još bio pomalo uznemiren, iako je znao da je psić u kuhinji. A! O, dragi, sve u redu. Hej, imam ideju. Hajde da čitamo knjigu o psima. Uživao je čitajući s bakom o psima. A i počeo ga je zanimati taj psić u kuhinji. On laje, bako! Možda bismo trebali pogledati što želi. A možda je gladan. Ko je dobar psić? Jesi li gladan? Evo ti poslastica. Sviđa ti se, zar ne? Oblutak se još pomalo kolebao. No kad je čuo baku, odlučio je ponovno vidjeti psića. Što je tako smiješno? Izgleda kao mamina papuća. Vidiš, želi ti biti prijatelj, maše repom. To znači da mu je drago da te vidi. Ako pružiš ruku, pozdravit će te. Škaklja! Eto, stekao si prijatelja. Zdravo, psiću! Ko bi rekao? Psić uopće nije bio strašan, nego društven, pahuljast i zabavan. Donesi! Dobar dečko! Lovi! Pšš, gledaj! Znate li koliko je sati? Vrijeme je za priču o oblutku. Pa da vidimo što je oblutak danas radio. Mislim da je susreo neke životinje. Današnja se priča zove Oblutak ide u zoološki vrt. Zdravo, dobro nam došli. Ja sam Zora. Hoćemo li vidjeti mnogo životinja? O, da. I jako smo uzbuđeni. Jer mnoge naše životinske obitelji imaju mladunce. Želite li vidjeti male vukove? Male vukove! Spilja! Wow. Vidiš li vučiće? Eno im njuškica. Zašto ne izađu? Želim ih vidjeti! A tek su došli na svijet, pa žele biti sa svojom mamom. Želio sam ih vidjeti. Znaš, Oblutak, oni će ostati sa svojom obitelji cijeli život. Zar sve male životinje ostaju s mamom i tatom? O, ne. Većina životinja napusti obitelji kad odraste. Bi li htio vidjeti još jednu obitelj? Da, bih. Oblutku su se sviđale životinske obitelji. Ma gdje su? Hej, gdje su? Sigurno su u svojoj nastambi. Bojim se da ih danas nećemo vidjeti. Iako, možda ćemo ipak imati sreću. O, tako je velik! Nosorog je velik kao dinosaur! Nosodino! Znaš što, Oblutak? Taj nosorog nije on, nego ona. I ima mladunče. Stvarno, malog nosoroga! Naravno, Zlato. Čak i goleme životinje imaju bebe. Gledajte, gledajte, eno malog nosoroga. Nije baš pahuljast, ali meni je slada kao bonbon. Gle, morska vidra, to je morska vidra. One su mi najdraže. Ovog malenog dobili smo još kao novorođenče, znaš? Ima li i on obitelj? Bojim se da nema. Vidiš, mama mu je uginula. Nema više mamu. Hoće li mu biti dobro? Hoće. Ali znaš, budući da mu mama nije pokazala što da radi, mi smo ga morali svemu naučiti. Čak plivati i jesti.
Oblutak je prvi put vidio pravu morsku vidru. Da ga barem možemo povesti kući. O, to je nemoguće. Gotovo je spreman za povratak u more. Što je tako smiješno? Onaj čimpanza izgleda kao djed. Točno, stvarno izgleda kao djed. Ali znaš što? Ovaj maleni pomalo nalikuje na tebe, oblutak. Dolazi nas pozdraviti. Djeco, vrijeme je za priču. Što ćeš nam danas pričati, bako? Hajde da vidimo. Što je oblutak sada naumio? Današnja priča zove se Oblutkov kišni dan. Oblutak, jesi li spreman, zlato? Vani kiši pa se moramo dobro odjenuti da ne pokisnemo. Možemo uskočiti u sve lokve. O-o, ovo je čudno. Daj da ti pomognem. Ne treba, sam ću. Uspio sam. Odlično. Trebaš li pomoć oko gumba? Idemo. Ali oblutak je zaboravio nešto veoma važno. Mama! Da, dušo? Mama, moram ići na zahod. Čekaj ću te ovdje. Oblutak je odjurio na zahod. Putem mu je nešto zapelo za oko. Oblutak? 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 Tata! Što radiš ovdje? Ja bio sam, išao sam na zahod. O ne, sad moram ići. Zbilja moram ići. Mogu li vidjeti taj avion? Hajde da tvoj avion sleti natrag u zračnu luku. Biće ovdje i kad se vratiš. A zar si zaboravio mamu? Mama, zaboravio sam. Čeka li me mama? Oblutak se brzo vratio mami. Ali kad je stigao, ona je vješala kabanice. Mama, evo me! Zar ne idemo, mama? O, ne, idemo. Ali pogledaj. Sjalo je sunce. Pa oblutku i mami nisu trebale kabanice. No još je bilo mnogo lokvi. Ova na ovu nogu, a ova na ovu. Mama, mislim da si nešto zaboravila. Je, lokve! Gledaj, mama! Znam da je zabavno, ali mi sad moramo ići. Kasnimo. Ali znaš što možemo? Možemo ostavljati tragove na putu do trgovine. Gledaj. Hajde, djeco. Vrijeme je za priču. Kad je oblutak bio tek maleni trogodišnji dječak, prvi je put išao na more. Današnja se priča zove Oblutak na plaži. Oblutkova obitelj bila je na odmoru. Bio je to njegov prvi izlet na more i na plažu. Što je to? To je šum mora. Stigli smo! Oblutak je bio tako uzbuđen da nije mogao dočekati da dođu na plažu. Mama, more!
Oblutak, zlato, sunce je jako. Dođi da te malo namažem. Ne, ne, škaklja! Papa! Tako, bit će dobro. Ovo je lijepa plaža. Tko želi u vodu? Ja idem! Oblutak još nije učio plivati, pa je čvrsto držao tatinu ruku dok su trčali u vodu. Oblutak je volio sve vrste piknika, ali piknik na plaži bio mu je najdraži. Oblutkov sendvič bio je pun pjeska. Mama, gle! Oblutak. Ej, to je moj sendvič! Bok! Oblutak je slijedio neobičnog račića, koji živi u školjci, sve do pličaka punog morskih bića. Bile su tu morske zvijezde, morski konjići i morski ježevi. Ko će sa mnom graditi dvorac od pjeska? Ja! Ja! Odlazi! Gledaj, ružice, ovako i ovako. Mama, tata, gledajte! Došla je plima, vrijeme je da idemo. Moj dvorac! Pa, morat ćemo doći sutra i sagraditi novi dvorac. A vratit ćemo se i sutra, i sutra, i sutra, i opet sutra!